Postoji zanimljiva priča oko ove deke na kojoj sad sjedim. Naime, to je deka iz videa gdje sam Djedo Mraz i gdje dijelim poklone. To je ova ista deka, zapravo je šivana da bude vreća. I evo koristim je, koliko je ovo, 8 mjeseci nakon da sjedim na njoj usred polja, usred Podravine. Razmišljao sam dosta o ovom videu tijekom cijelog ljeta, što ću reći i kakav ću video u biti snimiti, jer znam da je prošlo puno vremena od mojeg zadnjeg videa, te sam htio da ovaj bude video kao neko objašnjenje što sam sve radio i zašto sam bio toliko neaktivan na YouTube-u. Pokušat ću sad to sve objasniti u ovom videu i na neki foran način u prirodi, što drugačije nego da budem u sobi ispred bijelog zida. Pokušat ću da bude što manje rezova u ovom videu, hoću da bude sve kontinuirano i ovo je također prvi put da ovo snimam, tako da kada ovo snimim to je to. Neću se ponavljati, neću snimati neke dijelove ponovo, sve će biti ono iskreno i onako kako je. Također zanimljiva činjenica, ok, ovdje je bio rez, ali vjerujem da će biti jedan od zadnjih. Zanimljiva činjenica da ova lokacija gdje se sad nalazim je jako blizu od lokacije gdje sam snimao video Od tebe za mene, koji je izašao prije nove godine i jako blizu moje zvjezdarnice, to je zvjezdarnice koju je osnovao moj djed. Tako da je to na ovom području, ajmo reći ovdje negdje. Vi koji ste iz Pitomače možda znate otprilike gdje je, no za vas iz Zagreba i ostalih dijelova svijeta, čisto da znate okvirno gdje se nalazim. Htio sam ići na zvjezdarnicu snimati ovo, kao što sam snimao jedan video koji se zove nešto vam nisam rekao, ali u tom stilu. No put prema zvjezdanici je jako zarasao travom i granjem i grmljem, pa je teško proći autom pa čak i pješke. Dok se to pokosi onda mogu ići gore, inače mi je tamo puno draže provoditi vrijeme jer je ljepši pogled i ljepše okruženje, no eto, našao sam ovo super polje i meni se sviđa. Od posljednjeg videa koji je bio, vjerujem, onaj neki Huawei i Moza review do sada, prošlo je dosta vremena i nisam bio aktivan uopće na YouTube-u. Bio sam aktivan tako da sam gledao videe, no nisam ih stvarao na svom kanalu. Ono što jesam radio je da sam stvarao sadržaj, da sam stvarao sadržaj. Naime, radio sam u Zatonu, oni koji me prate na Instagramu to i znaju. No ono, pojasnit ću vam malo što sam točno radio zapravo i čim sam se tamo bavio, te zašto sam to tamo radio. I još se unaprijed ispričavam ako bude ikakvog šuštanja ili problema u ovom audiju, stvarno se trudim da bude što bolji audio, imam bubicu, no kako je otvoreno polje, puše vjetar i zna biti ono šuštanja u zvuku, tako da eto, isprike zbog toga. Započet ću priču u ovo doba prošle godine, kada sam krenuo na jednu akademiju, nazvao bih to tako, to je u biti kao škola, ali jedna akademija. Zove se Adito Akademija i jako mi je teško opisati što se tamo radi, te mislim da najbolje opisuje to citat sa same stranice. Citat ću staviti ovdje, koji je u biti cilj te akademije. Ona mi je pomogla u mnogo stvari. Najviše mi je pomogla tome da promijenim svoj način razmišljanja. Kada promijenite svoj način razmišljanja, počinju se mijenjati stvari oko vas, stvari drukčije doživljavate stvari i situacije i ljude koji su u vašem životu, te samim time se počeo mijenjati moj život, počele su se mijenjati moje navike, počeli su se mijenjati moje rutine, počeo sam stjecati nove navike, neke stare sam izgubio, počeo sam drukčije komunicirati sa ljudima, drukčije se ponašati, pa čak dijelom i malo oblačiti. Rekao bih za sebe da sam se promijenio, što je dobra stvar po meni. U akademiji naučite razne stvari, te možete te kao formule primjenjivati u bilo kojem aspektu života, bilo to u zdravlju ili u poslu ili u obitelji ili u ljubavi ili u prijateljstvu. No ono što je mene najviše zanimalo je bio taj biznis, taj posao. Htio sam ono sagraditi od sebe nešto. Mislim, od malena sam to htio, ali sad sam imao još više alata da to bolje napravim. Te sam počeo puno snimati i montirati nakon nove godine.
kao što znate po vlogovima, bio sam u mnogo zemalja, puno sam putovao. Baš sam se time bavio i baš sam uživao u tim trenucima putovanja, snimanja i montiranja. I godilo mi je to jako da sam ono kratko vrijeme doma u Zagrebu, te većinu vremena putujem ili sam negdje ili poznajem nove ljude i stjecam nove navike. I to mi je bio jako, jako lijep period. No, imao sam već nekoliko godina želju raditi, ajmo reći, sezonu. To jest odraditi sezonu na moru, raditi u periodu od 6. do 8. ili do 9. mjeseca u godini. Ove godine sam naišao na super priliku da to mogu i raditi preko ljeta. Javio sam se toj kompaniji, oni su bili oduševljeni, zaposlili su me i eto, odradio sam sezonu na moru. Zašto sam išao uopće, zašto sam uopće to htio? Htio sam doživljaj toga, htio sam vidjeti kako je to raditi na sezoni i kako je ono biti na jednom mjestu duže vremena sa sličnim ili istim ljudima. Za razliku od toga da putujem svakih tjedan ili svaki dva tjedna i upoznam stalno nove ljude. To je bio ono osobni izazov za mene, jer mi je, kao što sam rekao, puno draže bilo putovanje od toga da budem na jednom mjestu. A drugo, htio sam, kažem, taj doživljaj, to iskustvo rada na sezoni. I da, eto, proživio sam sezonu, otišao sam malo ranije nego što sam trebao. Do toga ćemo doći, to toliko uopće nije ni bitno, no bio sam tamo ukupno više od 2 mjeseca. I zbilja iskustva su mi odlična, znači doživio sam ono što sam htio, vidio sam kako je i eto, baš mi je drago da sam to sve prošao. Ako ste pratili moj Instagram, vidjeli ste da sam šerao video koje sam radio u Zatonu, dijelom za Zaton, dijelom za firmu koja je radila animaciju i taj aspekt u Zatonu sa animatorima. Tako da sam radio na dvije, ajmo reći, strane, plus sa strane, mimo svega toga, sam montirao videe za druge klijente. Čak sam snimao i 2 video spota Friendu u Zagrebu, bio sam na Forestlandu, to treba isto izaći video sa Forestlanda. I ono, koliko god sam bio malo u Zagrebu, opet sam doživio jedan festival, doživio sam snimanje u Opatiji, to je bio jako lijep kongres zapravo. I tako, ono, ajmo reći, malo sam putovao, ali to je neusporedivo s onim što sam radio period od nove godine do 6. mjeseca. No, u Zatonu sam radio mnogo videa, većina njih je na Zatonovom Facebooku, na Zatonovoj Facebook stranici. Ima nešto na Zatonu Instagramu, tamo su naime oni ograničeni do minute, tako da su tamo uglavnom kratke verzije. Te sam mnogo fotkao, što mi je isto bio izazov, pošto osobno mi je puno draže snimati i montirati nego fotografirati. Tako da mi je to mi je bio neki kreativni izazov. Mogu reći da sam za sebe zadovoljan što sam to, kakve sam sve slike radio i isporučio. Naravno da su mogli biti bolje i to sam svjestan. No, eto, kažem, u tom trenutku činile su se najbolje što sam mogao napraviti. Zbilja sam malo zadovoljan i zahvalan što sam ono imao priliku fotkati, jer, kao što sam rekao, malo imam prilika za fotkanje i onda kada imam, opet mi je draže ono da snimam. A neke ove fotke i fotoshootinge koje sam radio, baš sam ono radio s guštom i uživao sam u njima, jer su bili i tema koja me zanima, na primjer, i ono, okruženje i okoliš i okolina je bio super, bila super, ljudi su bili super, te ono, imam super uspomene oko fotkanja, što obično je drugačije dok fotkam, na primjer, neko vjenčanje ili tako nešto, to mi je onako, nije toliko drago, manje draže. Isprike na ovim pauzama, gledam nebo iza sebe, a toliko je lijep zalazak sunca. Ima toliko oblaka, pa se onako zrake sunca prelijevaju kroz oblake. Baš onako lijepo, lijepo izgleda. No, vratimo se ponovo na tu akademiju. Ona je krenula u ovo doba prošle godine, znači 9. mjesecu. Tako kreće i ove godine u 9. mjesecu. Pa ako ste zainteresirani ići na tu akademiju, ostavit ću vam link ispod. Stvarno preporučam mladim osobama, čak ne toliko mladima koliko starima, znam da će koristiti, no mladima može također. Nisam siguran mogu li ići mlađi od 18, pretpostavljam da mogu, no ono, sve je stvar kako se dogovorite sa voditeljem te akademije, vašim mentorom i tako dalje. Ta akademija započela u 9. mjesecu prošle godine,
Završila je krajem 6. mjeseca ove godine i imali smo ono neke pauze, mislim sad to manje bitno, no ta akademija mi je zbilja pomogla u tome da ono čemu mi je jako pomogla ta akademija jest da još više prikaže mi sliku u glavi onoga što želim biti i što želim raditi, te mi pokaže puno jednostavniji i brži put ka tome i naravno otvorio oči za sve što se događa putem do tog cilja. Naime, shvaćam to putovanje kao biti cilj, ako me razumijete, jer morate uživati u putovanju prije nego što dođete na neku destinaciju. Sad moj cilj, neki globalni, je možda kao destinacija, no jako je dug put do toga. Pa sam shvatio putem te akademije da na tom putu mogu puno toga napraviti, puno ljudi upoznati, puno ljudi pomoći i još više uživati u njemu do same destinacije, do samog cilja koji je ono velik i sve veći i veći svakog dana raste. Možda sam se malo zapleo ovom svemu. Poanta priče što želim reći, do čega želim doći, jest da sam se vratio sada konačno u Zagreb, te se vraćam YouTube-u. Plan mi je ponovno snimati videe na YouTube-u. Čak sam imao i zamisao da se vratim snimanju Minecrafta, no sumnjam da će se to dogoditi, pošto sada koliko god imam vremena, znam da za neko kraće vrijeme možda ću imati manje vremena i onda će mi biti žao što se ne mogu posvetiti tom Minecraftu i tim videima toliko koliko bih htio. Jer kada sam ga snimao prije 3 godine, već to je prošlo, znam koliko vremena zahtjeva i možda ga sad i imam, no ko zna za mjesec dana možda će biti druga priča, možda odem možda otputujem negdje i onda će patiti ti videi. Tako da, nekako mi je draže da se ipak bavim ovakvim videima stilu vloga, travela, putovanja. Sa strane, mimo svega YouTube-a i ostalih poslova koje radim, kao što su na primjer snimanje i montiranje za ostale klijente, ono što već duže vrijeme želim je pokrenuti nešto svoje i otvoriti nešto svoje. Pričao sam o tome u prvih 3-4 mjeseca ove godine da želim nešto, da će nešto veliko doći prije ljeta i trebalo je doći, no zbog svih tih mojih putovanja i poslova to sam odgodio i nije još spremno i nije još gotovo. Tako da ta stvar na kojoj radim doći će uskoro, nadam se. Sada mi je još više jasnije u glavi što želim točno i na koji način to mogu postići, te kako to mogu bolje napraviti cjelokupno. Puno stvari se događa svaki dan, mijenjaju se razne stvari, razni poslovi, razne ideje, te mi je ono u trenucima bilo toliko previše stvari da sam imao periode kada sam se i maknuo od društvenih mreža, da sam imao periode kada sam jednostavno uzeo vrijeme za sebe i to je ono što mi je drago i to je ono što uzimam evo upravo sada. Nekoliko sam dana ovdje u Podravini, te sam onda nekoliko dana u Zagrebu. Vrlo mi je bitno da imam to vrijeme za sebe kako bih razmišljao i kako bih se fokusirao na proizvodnju svog sadržaja, svojih stvari, za razliku da radim za nekoga. To što radim za druge i što snimam za ostale ispunjava mene jednako tako što će mi ispuniti ovo što ću raditi za sebe. Velika stvar koja mi je pomogla u zadnjih nekoliko mjeseci jest meditacija. Zbog svog tog posla i stresa i ljudi i okruženja u kojem sam bio, zbilja mi je pomoglo jedanput, dvaput, pa čak i 3 puta dnevno uzeti periode od 10 ili 15 minuta meditirajući. Zbilja mi je smirilo um. Meditacija mi je jako pomogla u posljednjih nekoliko mjeseci kako bi me izbacila, to jest kako bih na trenutke prestao razmišljati o svim tim poslovima ili svim tim ljudima ili svom tom snimanju, svom tom kaosu koji vlada u svijetu i društvenim mrežama. Meditacija mi je mnogo pomogla u posljednjih nekoliko mjeseci kako bih se maknuo na te trenutke od 10-15 minuta jednom, dva put, pa čak i 3 puta ili više puta dnevno. Jednostavno da se maknemo od tog kaosa koji je vladao i na društvenim mrežama,
od svog tog posla, međuljudskih odnosa, snimanja i svega toga što sam radio, jednostavno da sam ono isključio mozak, mislim mozak je radio, no bio sam fokusiran na druge stvari. Oni koji meditiraju znaju u biti o čemu pričam. Ako vas zanima meditacija, svakako preporučam da počnete ju prakticirati. Za sve koje više zanima mogu mi se javiti na Instagramu, imam odličnu aplikaciju na koju sam naišao. Zove se Waking Up by Sam Harris. Po mom mišljenju, aplikacija je odlična za nekoga ko želi krenuti u meditaciju. To su naime vođene meditacije, te nakon tih određenih dana imate svakodnevne meditacije zapravo, a možete naravno i sami meditirati, imate ono recimo tajmer koji vas podsjeti svakih nekoliko minuta da je prošlo toliko minuta. No bilo kako bilo, meditaciju preporučam zbilja da počnete prakticirati. Meni je pomogla znatno, kažem da smirim um i misli na kratke periode, te da ono počnem svježe, počnem drugačije razmišljati, baš zbog toga. Pa eto, to su ono moje iskustva s meditacijom. Pričao sam o meditaciji nešto sitno na Instagramu, te uskoro ću ponovo, jer sam sada dosta već prošao, ajmo reći. Mislim, to je sve u startu, prakticiram je tek nekoliko mjeseci, no ono moji doživljaj i iskustva želim podijeliti s vama, da ono čujete i vidite kako je meni bilo i što možda možete očekivati i sami ako probate i ako počnete sa time. Upravo je prošao jedan par na biciklu i baš se ono gledam ih kako voze i fale mi to, ta vožnja biciklu, nešto sitno sam ga vozio sad preko mora, ali baš mi fale ono ta vožnja bajkom. Kao klinci smo se ovdje u Podravini non stop vozili biciklima, danas smo sva ova sela okolo prolaziti bajkovima, po cijele dane bi se vozili, samo bi se vozili i toliko smo ono uživali u tim trenucima, tako da ono baš mi nekako sad to i fali. Ukratko da zaključim ovaj video. Plan mi je vratiti se na YouTube, snimati razne videe, od toga vezano za kameru, do toga vezano za montažu i do općenito mojeg načina razmišljanja na određene stvari. Nešto u stilu ovog videa, no na ono malo zabavniji ipak način, za razliku od ovog jednog kadra. Druga stvar koja mi je plan jest baviti se tim poslom kojeg želim otvoriti, što prije to bolje, nadam se. Imam razne ostale ponude, no ono fokus mi je ipak na tome da to završim, finaliziram i napravim, realiziram, ajmo reći. Također u planu mi je putovati ponovo uskoro, do nove godine otići na neku egzotičnu destinaciju koja je izvan Europe, jer do sada sam putovao sve unutar EU. Općenito doživljaj kako sam i sve to, osjećam se zbilja sretno i ispunjeno. Nakon što sam se vratio s mora, malo sam se razbolio, možda možete i po mom glasu to shvatiti. Generalno sam jako sretan i zadovoljan, zahvalan sam puno što sam ovdje, što sam u ovom trenu gdje jesam, što imam prilike raditi stvari koje imam priliku raditi. I eto, želim da ono svakome od vas bude tako, pa znam da je meni pomogla Adito Akademija, možda će i vama, to vam mogu samo ono preporučiti i reći da su moja iskustva bila odlična sa njom. Imam mnogo planova i mnogo želja za ostvariti, te krećem sad, pošto sam se vratio, ajmo reći, u Zagreb i tom nekom gradskom načinu života, krećem ih lagano ostvarivati, krećem ono ganjati te snove i naravno uživati u tom putu do njih. U tom putu ćete mi ono vi biti sa mnom, nadam se da ću zabilježiti, dokumentirati te dijelove na YouTube videima. Većinu stvari stavljam i na Instagram, pa svakako preporučam da ako vas zanima moj put, možete me pratiti i tamo. Postoji šansa da sam zaboravio nešto reći, nešto o čemu sam razmišljao posljednjih dva dana u ovom videu, ali eto, što se može, u nekom drugom ću vjerojatno to spomenuti. Vama hvala što ste gledali ovaj video, ako vas zanima više detalja, slobodno pitajte u komentare. Vidimo se u nekom sljedećem videu, do tada uživajte, ćao!